Poštovanje, dobrodošli na Atma kanal. Nastavljamo dalje sa kratkim pregledom poglavlja Bhagavad Gita u svrhu poboljšanja našeg razumijevanja kao početnici ili možda malo napredniji u duhovnom životu kod studiranja Bhagavad Gita je potrebno vodstvo i Krišna u Bhagavad Gita to sam potvrđuje da trebamo prići nekome ko će nas uvesti koji je već uveden od strane svog učitelja i na taj način da budemo dio tog lanca učeničkog nasljeđa tako da se ne gubimo u pogrešnim tumačenjima i Svojim vlastitim uvjerenjima jer čovjek ne može stvarno promijeniti svoja uvjerenja. Uvjerenja su vrlo čvrsta i duboka ukoliko se ne sretne sa osobom čija su uvjerenja dublja i čvršća i ispravnija. Koliko god da smo uvjereni u neke naše iluzije koje mi smatramo da su ispravne, da su dio stvarnosti, kada se upoznamo sa učiteljem, onda vidimo ha ova osoba ipak ima puno bolja uvjerenja nego ja, ovo mi ima više smisla. Na taj način mi mijenjamo svoje uvjerenja i prihvaćamo ona koja su uzvišenija, superiornija, funkcionalnija. I u ovom poglavlju, znači osmo poglavlje, dostizanje svevišnjeg, Arđuna postavlja odmah na početku sedam pitanja, znači da vidimo što Arjuna želi uh, s, u u ovoj fazi razgovora sa Krišnom, sa svevišnjom božanskom osobom što on želi saznati. Naravno, Arđuna je već samospoznata osoba, to saznajemo iz Svetih spisa, no međutim njegova najizgledna iluzija, padu, iluziju i sva ova pitanja, nije da Arđuna ih nije postavio, je, on je htio to znati, ali je ga i Krišna zapravo kroz srce inspirirao da postavi ta pitanja inspirirao, ne natjerao, naravno. Tako da, mi svi imamo dobrobit od toga. Svi koji slušamo sada to, da se stavimo u ulogu Arđune, ha, on je na bojnom polju, ali moj život je isto kao bojnom polje. <laughs> I stoga, možda bi ja trebao postavljati ta pitanja također. I koja su to pitanja? Evo, tu su. Znači, sedam pitanja. Prvo, što je braman? Arjuna postavlja pitanje Krišni što je Brahman. A, to je jedna vrlo važna, vrlo važan dio znanja u vetskoj kulturi a, koji je koji se proučava u svim vedskim filozofijama, kako impersonalnim, tako i personalnim. Ako Arjuna ovdje postavlja što je to Brahman? Drugo pitanje što je to jastvo? Ili drugim riječima, ko sam ja, ko smo mi, što je to unutra što se doživljava kao centralna točka ja sam, ja jesam ja postojim, mene ima naš osobni dokaz našeg vlastitog postojanja je taj i to nije osjećaj, jer osjećaj se mijenja već to stanje svijesti koje je kontinuirano i koje govori cijelo vrijeme ja jesam Arjuna pita što je to iduće pitanje Šta su, šta su to plodonosne aktivnosti zanimljiv izraz mi ne koristimo u svakodnevnom jeziku izraz plodonosne aktivnosti već mi kažemo rad za plaću rad za rezultate radim za neki rezultat to su plodonosne aktivnosti znači bilo koji materijalni rad iz kojeg želimo dobiti određeni rezultat određeni plod plod tog djelovanja može biti plaća. Plod djelovanja znači novci, plod djelovanja može biti status u društvu, održavanje određenog statusa, može biti postizanje statusa, može biti ugled, pardon, obožavanje, sljedbenici, ugled, no, to je sve naravno dio statusa u materijalnom društvu, tako da motivatori mogu biti različiti, ali oni se sve, to se sve zove plodonosno djelovanje ili karma. Dalje, Arjuna pita, što, su, što, je, što je ova materijalna manifestacija? Manifestacija je nešto što je pojavno, što se, što se pojavilo, što je tu pred nama. Znači cijeli ovaj materijalni svijet kojeg mi doživljavamo svaki dan i imamo interakciju sa ovom energijom. Arjuna pita, šta je to? Sljedeće pitanje, tko su polubogovi? To je termin koji u ostalim kulturama se zovu bogovi ili bog ovoga bog onoga u Vedama se oni jasno označavaju kao polubogovi i spadaju u kategoriju živih bića kao što smo i mi pala živa bića koja se nalaze u materijalnom svijetu no međutim imaju uzvišenije moćnije pozicije radi svog dobrog ponašanja <laughs> kao materijalni svijetići ili kao zatvor Polubogovi su uh, živa bića koja se odlučila ponašati u skladu sa Božim instrukcijama i na taj način postupno zaradili poziciju kao i u svakoj organizaciji ukoliko se ponašamo uh, u skladu i za dobrobit te organizacije svakako ćemo uh, jel, u normalnim uvjetima dobiti promociju, neku napriđenje, veću moć, veću plaću itd. <kluh> Narđuna pita tko su polubogovi iduće pitanje tko je gospodar žrtvovanja drugim riječima kome idu sva naša žrtvovanja za koga trebaju ići kome bi trebali ići sva naša žrtvovanja Ko je uživatelj svih ponuda i energije koju čovjek izvrši jel vidimo da li je živo biće da li, je, da li sam ja taj koji uživa sve što radim ili je neko drugi jer vidimo da jako puno naših aktivnosti završi u patnji tko za koga onda treba raditi ili završi u besmislenosti za koga treba raditi za sebe za obitelj za državu za naciju za boga Ko, ko je gospodar žrtvovanjem? i konačno kako se mogu oni koji su angažirani u predanom služenju, u služenju Boga, a, kako mogu dostići ili poznati, znati, vidjeti, doživjeti Krišnu u trenutku smrti? Su vrlo a, važna pitanja. Znači, na zadnje pitanje kako, kako njegovi bakte ga dostignu u trenutku smrti. Je li I bakte gospodina također Um, moraju napustiti ovo tijelo. Svi prolazimo kroz četiri osnovne bijede materijalne egzistencije, a to je rođenje, starost, bolest i smrt. I kroz starost i bolest, znači kroz život, nakon što se rodimo, mi naučimo kroz naše učitelje institucije na koji način služiti Boga, ali što je sa smrću? Uh, tu gubimo svjesnost. Ne govorimo o umiranju, već u trenutku smrti, kada je već ravna linija na aparatima, to se smatra trenutak smrti i u tom trenutku duša stvarno napušta tijelo. I u tom trenutku naša osjetila nisu više povezana s našim umom i naš um drugčije reagira. Ukoliko um nije istreniran tijekom života da funkcionira bez osjetila, bez čulnih osjetilnih podražaja, u trenutku smrti kada nema tih osjetila, kada nema poveznice sa osjetilima, naš svjesni um, mi, ja, bježimo u podsvijest, odnosno podsvijest preuzima kao ka u strašnim kriznim situacijama. Ljudi kažu da su izgubili svijest, da uopće nisu bili svjesni, kad su jako intoksicirani, pijani i tako dalje, da se ne sjećaju što su radili, kao da je neko drugi izvršio sve to. Kod trenutak smrti je još intenzivniji, doživljaj nego bilo što u ovom materijalnom svijetu do sada tijekom života tako da je pitanje kako oni koji su koji su cijeli život koji su cijeli svoj život posvetili kad kažem cijeli ne mislim od rođenja nego od momenta kad smo saznali za Boga da smo posvetili svoj život Bogu kako ti ljudi koji su posvećeni mogu spoznati tebe, Krišna, u trenutku smrti? To su na pitanja. I Krišna odgovara. Nudi odgovore koji su vrlo inspirativni za postavljanje još pitanja. To ne znači da Krišna ne nudi potpune odgovore, ali kad bi Krišna, odnosno svevišnji gospodin, kad bi nam dao potpuni odgovor, taj bi odgovor bio e, predugačak, jer je cijela materijalna kreacija, kao i svevišnji gospodin, kao i živa bića, pripadaju Božjoj energiji, a ona je neopisiva za materijalna ne može stati u naša materijalna osjetila i naš materijalni um, koliko je ima. Tako da, Krišna odgovara. Brahman, neuništivi vječni Brahman, to je živo biće. Živo biće je Brahman. Tako kad u Vedama čitamo o bramanu kao sve prožimajućoj energiji koja je duhovnog karaktera, znači neuništiva je, neprolazna, ne može se stvoriti, ne može se uništiti, zapravo mi smo to. I ne samo mi, već i Bog, samo što se on zove vrhovni braman, param braman, jer iz njega izvire voda u izvoru i voda nakon izvora u rijeci je ista voda. Samo što je razlika u tome što je izvor izvor rijeke, a rijeka nije izvor izvora, odnosno početak, uzrok izvora, da se bolje izrazim, uzrok, ja. Izvor je uzrok rijeke, ali rijeka nije uzrok izvora. I uvijek možemo zaključiti da je u izvoru uh, energija neograničeno veća nego u posljedici. No međutim to ne znači da postoji razlika između nas i Boga osim u uh, kvantiteti. Znači kvalitativno, Vede opisuje i Krišna opisuje sebe, kvalitativno, po samoj kvaliteti, kao i ona voda u izvoru i u rijeci, po kvaliteti mi smo jednaki Bogu, istovjetni, nema nikakve razlike. No, međutim, po kvantiteti očito je razlika tu i isto po tome, smjer, znači mi izviremo iz Boga, Bog ne izvire iz nas, iz toga mi ne možemo reći da smo isto što i Bog, da smo Bog. Ali je zanimljivo da je bez obzira što mi nismo Bog i ne možemo nikad biti Bog, mi smo sačinjeni od istog materijala kao i Bog, a to je Brahman. I ne samo da smo mi sačinjeni od Brahmana, već je sve sačinjeno od Brahmana, samo što imamo vrhovni Brahman, imamo rubni braman i imamo niži braman vrhovni braman to je Bog sa svim svojim unutarnjim energijama i svojim inkarnacijama to je uvijek bog bez obzira koji, koju formu višnu ili krišne da, da vidimo ili da, da slušamo o tome proučavamo to je uvijek višni gospodin koji je savršen i potpuni sve prožimajući Krišna se ekspandira u razne forme, radi raznih funkcija, ali te funkcije se uvijek tiču nas, ovdje u materijalnom svijetu ili u duhovnom svijetu, tako da je, da je to princip služenja, znači Krišna nas služi također, tako da se ekspandira, tako da bi mi mogli uživati u energiji koju On emanira i u kojoj On uživa. Dalje, Krišna odgovara na pitanje što je to jastvo? Jastvo kao osjećaj ja unutra, taj osjećaj specifične prirode, unikatnosti, jedinstvenosti, osobnosti. Što je to? I zanimljivo kako Krišna odgovara. To unutarnje ja se zapravo budi, postaje uh, manifestirano, postaje stvarno naše ja kada je angažirano, znači usluženje. Kad god naše ja misli ja sam uživatelj, ovo je namijenjeno za mene, u ja ću ovdje uživati, mi gubimo svoje ja, pravo ja, i daje nam se ovaj lažni ja, znači identitet tijela, za koje je vezana smrt, starost, bolest, uništenje, gubitak, prolaznost i sve ostalo što je dio materijalne energije. I ukoliko želimo biti gospodari u materijalnom svijetu, to znači ovo je moje, ovo je moje, ja ovo zaslužujem, ja imam pravo, ja želim biti sretan u ovom svijetu, ja zaslužujem sreću u ovom svijetu. Kako god mi se odupre, je moj neprijatelj, kogod god mi pomaže, je moj prijatelj. A, oni koji su povezani s mojim tijelom su moja rodbina. Oni koji nisu, nemaju veze sa mnom. To je tjelesni. A, a, tako razgovara, tako govori i razmišlja duša koja je pod iluzijom, pod krinkom, pod, uh, kako bih rekao, prekrivena je lažnim identitetom, a hankara materijalni identitet. No, međutim, ukoliko, i, i, pardon, i u tom uh, identitetu biti sluga je inferiorna pozicija. Mm? Niko ne želi biti sluga, svi žele biti gospodari. Zašto bi ja služio tebe? Služiti i mene. Ja želim zaraditi puno novaca, tako da drugi mene služe, tako da postanem ja gazda, gospodar, šef, vlasnik. I čak i ako osoba nije kvalificirana u ovom svijetu, da bude vlasnik velikih firmi i da upravlja ljudima, svi to žele raditi. Čak i mala djeca žele upravljati svojim roditeljima. I stoga je naš tjelesni identitet uvijek obremenjen a, tim iluzornim stavom ja sam gospodar, ja sam gazda, ja sam uživatelj, ja sam onaj koji uživa. Ovaj život je namjenjen da ja budem sretan, odnosno da uživam. Ako Krišna kaže, tvoje, naše pravo jastvo je vezano za služenje, za davanje. Jer kada se duša stavi u tu prirodnu poziciju da ona služi, da ona daje, a pošto je njen izvor Bog, bog se automatski stavlja u ulogu providera odnosno ono koji opskrbljuje sve što mi dajemo tako kada duša daje odmah iza sebe ima pozadinu boga kada uzima iza sebe nema nikakvu pozadinu nego zasluge iz prošlog života odnosno svoja karma a karma je kao što znamo nepredvidiva neuhvatljiva nepromjenjiva ona je takva kakva je i danas nam može biti lijepo, sutra nam bude zastrašujuće i ne znamo kad će to prestati. Ni ovo lijepo, ni ovo ružno. Tako da ovisiti o karmi je zapravo životinski princip življenja. Životinje su kompletno ovisne o svojoj karmi. Um, njima može biti ugodno pa neugodno i iz bilo kakvog razloga mogu biti osakačene, napadnute, ubijene i tako dalje. Čovjek može nadeći svoju karmu ako preuzme identitet sluge Boga. Odnosno, ti si taj koji radi ono što, ono što bi trebalo Boga zadovoljiti. A ne da Bog radi da tebe zadovolje. Jer to je princip sluge i gospodara. Sluga radi ono što će zadovoljiti gospodara. I šta sluga ima od toga? U materijalnom svijetu plaća, možda ljubav gospodara ili može imati, kao i su ljudi danas, rade, služe, a jedva dobiju za život. To je u materijalnom svijetu točno, je moguće, zato ljudi ne vole biti sluge, jer tu je velik rizik da neće biti nagrađen kao sluga, da će lijepo služiti, a da neće biti pravilno nagrađen. Međutim, kada osoba služi Boga i svojim osobnim doživljajem nauči koja je nagrada služenja krišne, služenja Višna, služenja svevišnjeg gospodina, onda shvati, a, to je jedino što želim raditi. Ovo je jedino što želim raditi. Kao kada se zaljubimo, jedino što želimo raditi je služiti tu osobu. Odnosno, ne sad staviti u neke služa u služavke i onda po podu pouzati ribat pod. Nije, nije to samo princip služenja. Princip služenja ide ovako. Ja uživam u tome da tebi dam zadovoljstvo. To je princip služenja. Ja nalazim zadovoljstvo u tome da tebi dam zadovoljstvo. I onda kad vidim kako si ti zadovoljan, moje srce je sretnije nego kad ti meni daješ zadovoljstvo. To u materijalnom svijetu isto možemo okusiti. Kad nekoga zadovoljimo, onda vidimo uh, sreću u očima te osobe i zahvalnost i osjećamo kako nam je srce puno. Ja? No međutim, u materialnom svijetu također imamo uvijek primjesu i očekivanja. Ako osoba ne primijeti, ako osoba ne nagradi, ako osoba ne pohvali, možemo se osjećati obeshrab. Dok u odnosu sa svevišnjim gospodinom u srcu i kroz služenje i vanjsko služenje, duhovna duša uvijek osjeća nagradu, uvijek osjeća zagrljaj Boži, uvijek osjeća podršku i usmjerenje kao zeleno svjetlo. Uvijek se osjeća ta pripadnost, sigurnost, ljubav. Tako da je velika razlika između biti sluga u materijalnom svijetu i biti sluga u biti sluga Bože, biti sluga u svom prirodnom svijetu, duhovnom svijetu. Na pitanje šta su to plodonosne aktivnosti, plodonosne aktivnosti su one aktivnosti koje nam osiguravaju da dobijemo novo materijalno tijelo, još jedno materijalno tijelo. Zanimljivo kako Krišna to definira. Znači sve aktivnosti koje su takvog sadržaja karaktera i motivacije da će nam donijeti još jedno materijalno tijelo. Da, mi našim aktivnostima u ovom životu gradimo materijalno tijelo u idućim životima. Tako da osoba treba paziti što radi, ukoliko... Nema plan. Ako imamo plan da u ovom životu završimo sa rađanjima i umiranjima, sa ciklusom samskare, konstantno rađanje i umiranje, onda znači da ćemo se opet roditi. Da li smo osigurali da naša iduća rođenja ne budu bolna u užasnim uvjetima? To moramo osigurati u ovom životu. No, međutim, za onoga ko osigura da se ponovno rodi, osigura također da ponovno umre i da ponovno prođe kroz sve ove bijede koje prolazimo u materijalnom svijetu. I obično razlog zašto se ponovno rađemo je zato što imamo materijalne želje. Osjećamo da još nismo ostvarili sve što smo htjeli u ovom svijetu. I htjeli bi postići ovo i ono, i nismo ostvarili neke vezanosti i veze u ovom svijetu. I uvijek imamo taj osjećaj, još ne, ne bi volio otići, još mi nešto nedostaje, još bih htio nešto postići u ovom svijetu. I to, ta, sama ta namjera i ta želja, ta, ta mm, motivacija nam gradi iduće tijelo. To je po našoj želji, to nije nikakva kazna. Krišta ne kažnjava dušu sa tijelom. Duša sama po svojim željama traži tijelo. I to je krišni odgovor. Znači, karma je u principu, plodonosne djelatnosti, odnosno karma, su one djelatnosti koji nam osiguravaju da ćemo se ponovno roditi. Te iste aktivnosti mogu biti usmjerene da se ne rodimo ponovno. Kada praktički sve materijalne aktivnosti, osim baš jako griješnih, možemo upotrijebiti za služenje Krišne, za služenje Boga. Takve aktivnosti, kao što vidimo Arđuna je, trebao se upravo početi boriti <laughs> i to u bratu Biločkom ratu. E, u prošlosti su se te aktivnosti uvijek koristile u ime Boga, ali u stvari za mm, materialističke, vrlo materialističke, vrlo bezbožne e, namjere i u konačnici rezultate. Kao što e, možemo to vidjeti, jel? u prošlosti ne možemo vidjeti, ali možemo, slušamo o tome, čitamo o tome. Um, ali da moguće je ukoliko ta instrukcija dolazi direktno od boga onda je i ubijanje e, može biti pobožno kao što je ubijanje da zaštitimo sebe svoju obitelj svoju naciju nije grešno ubijanje po naređenju e, autoriteta znači kad smo u i ubijemo zato što smo vojnik i dobili smo naređenje to nije grešno ali ako ubijemo e, radi s, svojih motivacija, svojih planova, svojih ideja, bez da se savjetujemo sa autorit višim autoritetom, bio to država ili zapravo Bog bi trebao biti, ja? ako ćemo u ime Boga raditi, ako ćemo u ime, u ime države moramo pitati državu, ako ćemo u ime Boga moramo pitati Boga. I ako Bog kaže ne, onda ne. Bez obzira kako situacija je izgledala, ako Bog kaže da, onda da, bez obzira kako situacija je izgledala, kao što je to uh, slučaj sa Arđunom. Dalje na pitanje šta je to ova materijalna manifestacija, ovaj pojavni materijalni svijet, Krišna je odgovorio vrlo jednostavno da je to uh, energija koja se stalno mijenja. Zanimljivo, materijalna energija je također duhovna energija, samo što ima funkciju, to je ono što Krišna napravi da njegove kao što voda može biti zaleđena, pa imati jednu funkciju, može biti u plinovitom stanju, pa imati drugu funkciju, može biti u tekućem stanju i tako dalje. Tako je isto i čitava materijalna energija, odnosno duhovna energija, može biti, da tako kažem, ne pretvorena, već stavljena u funkciju, koja je drugčija. Još jedan primjer može biti teretni brod ili putni brod. Jedno i drugo je brod, jedno i drugo je isti princip funkcioniranja. Plovi na vodi, ide lijevo desno napred-nazad I, i, ne, i, i neće potonuti, jel? Ukoliko je a, a, izgrađeno na određeni način. Imamo plovila razne ili razne brodove. Tako isto je i energija. Krišna učini da se vanjska struktura duhovne energije da se transformira cijelo vrijeme, ali energija je vječna, ona ne može biti niti stvorena, niti uništena, tako da to i, ako je i materijalna energija vječna, što čak i moderni znanstvenici to mogu vidjeti, da ne može biti ni stvorena, ni uništena, ona zauvijek traje, samo se ona manifestira ili ne manifestira, odnosno dolazi u pojavu, dolazi u, ispred nas, da naša osjetila mogu vidjeti to, čuti, mirisati na neki način, dokaziva je, da tako kažemo, ali može biti i nedokaziva, odnosno nemanifestirana, a da je i dalje energija i dalje postoji. Zato u ovom svijetu imamo prazan prostor, odnosno nije prazan, ali tako izgleda. Ali je zapravo potencijal u svakom kubičnom milimetru e, ove materijalne manifestacije beskonačan. Znači, iz bilo kojeg dijela ove materijalne manifestacije bilo koje komada zraka, da tako kažemo, može cijela planeta se stvoriti sa svim životom i atmosferom i tijelima i tako dalje. Znači, potencijala ovog materijalnog svijeta je neograničen zbog toga što je što izvira iz Boga, no međutim ono što je pojavno to što je ono, Arjuna pita što je ovo što vidimo? Krišna kaže, pa to je promjenjiva materijalna energija. Čisto da znaš sve što vidiš, promijenit će se a, i to je nešto što spiritualista mora uvijek imati na umu osoba koja je na duhovnom putu uvijek mora imati na umu sve što god vidimo oko sebe će se uskoro promijeniti ako je dobro će se u loše ako je loše će se u dobro i stoga mudra osoba nema razloga da žali da kuka da prebacuje Bogu za ovo i za ono što god da ti ne odgovara samo pričekaj i proći će i ako slaveš boga zato što imaš ovo i ono E, I to će isto proći, neće ti biti drago kad prođe. Ako ti je jako drago dok imaš, bit će ti jako krivo kad izgubiš. I stoga toga u ovom svijetu se ne isplati veziva za bilo koja stanja. Jer je upravo promjenjivog, uh, konstan, ko, jedina konstanta je promjenjivost. I konačno, uh, odnosno prezadnje pitanje na to, ko je gospodar svih žrtvovanja? Kome trebamo ponuditi sve sva naša žrtvanja i odricanja. Ko je vlasnik ovog univerzuma? Kome sve pripada? Kad radimo na nečijoj zemlji, na primjer, kad idemo brati jabuke ili trešnje ili tako idemo u berbu, oni koji idu u berbu u sezoni, ne možeš to sve uzeti sebi, to nekome pripada i stoga ćeš morati dati veći dio onome koji je vlasnik. On i firma, jel? Firma će uživati u pravim plodovima. Ti to nije tvoje, iz toga ti možeš samo pomoći, dobiti mali dio i doviđenja. Pravi uživatelj je firma ili država ili neki vlasnik, jel, možda individua. Ali vlasnik je uživatelj. Iz toga kad vidimo ko je vlasnik materijalnog svijeta, Krišna, odnosno gospodin Višnju, svevišnja božanska osoba, možemo reći ala možemo reći jahve to su sve imena karakteristike za jednu te istu božansku osobu on je vlasnik i stoga on je uživatelj i sve što radimo kad radimo naše dužnosti obavljamo recimo odgajamo djecu ali djeca ne ispadnu onako kako smo mi htjeli Well, odgojio sam djecu za boga u smislu onako kako mi je bog rekao a sad kakvi su rezultati ja sam napravio najbolje što sam mogao ako rezultati baš nisu idealni moram prihvatiti to i biti ponizan, ono što mi je Bog dao, mi je dao, on zna najbolje zašto. Ja evo, ovo što radim, predajem tebi, gospodine. Pa me ti nagradi koliko hoćeš, rezultati nek budu, ja ću se potruditi da budu najbolji, koliko ja mogu, ali neću biti vezan za to da ti rezultati meni donesu svu dobrobit. Kao što kad osoba daje, recimo, izgradi bolnicu, ima puno novaca i hoće izgraditi bolnicu ili tako neku ustanovu za, za javnost i onda se ta ustanova mora zvati imenom te osobe. Ali to je ta jedna motivacija. Želimo rezultate, želimo da nas ljudi slave dugo vremena zato što smo tako nešto napravili. Ali e, rezultat svih naših žrtvovanja i odricanja, posebno u duhovnom životu, kad se rano ustajemo, tuširamo možda hladnom vodom ili Odričemo se određene vrste ishrane i, i tako dalje. To moramo predati Bogu. To je posebno ono što predajemo Bogu. Ili recimo odgajamo obitelji, teško nam je. Teško nam je, imamo hrpo djece, malo novaca. Za, za koga se ja mužem? zato ljudi odlaze iz braka zato što misle ja bi trebao uživati u ome, ja bi trebao biti sretan ovdje brak služi da bi ja bio sretan to je kompletno pogrešno to je zapravo bezbožni tu isključimo boga to je bezbožni mentalitet i on uvijek vodi u patnju u najmanju ruku moramo uključiti boga postupno sve više i više i razumjeti sve što radim dragi moj gospodine radim za tvoje zadovoljstvo molim te budi zadovoljan sa mnom i da bi Bog bio zadovoljan s nama, moramo raditi ono što Bog kaže, ono što Krišna kaže. I zato imamo učitelja, imamo sve te spise, imamo sve te osobe. Ne možemo stvarno puno pogriješiti ako želimo stvarno slijediti, imamo koga slijediti. I da, preskočio sam o polubogovima. E, pitanje što su to polubogovi, ko, ko su polubogovi? U vedama su opisani polubogovi isto živa bića kao i mi. Imaju tijela, ali puno naprednija tijela. Imaju umove, ali puno naprednije umove. E, količina, o, omjer zemlje, vode, vatra, zraka i etera u njihovim tijelima je drugčin nego kod nas. Iz toga e, tijelo poluboga može biti sačinjeno većinom od vatre ili većinom od zraka, element zraka. Tako da mi tu osobu ne možemo nužno vidjeti našim očima. Ukoliko se takva osoba ne odluči pojaviti pred nama, manifestirati svoje tijelo na taj način da naše oči kakve jesu s ovom gustoćom i ovim senzorima unutra da mogu vidjeti. Protivno mi možemo vidjeti samo tijela koji imaju određeni omjer vode i zemlje i vatre tako da nam izgledaju kao tijela. Već oblak nam ne izgleda kao tijelo, da se stalno mijenja i uglavnom je to vodena para. Većinom voda, kad gledamo da neko ima tijelo od vode, i da se nalazi na dnu oceana. Kako možemo vidjeti takvu osobu? <laughs> Takvo tijelo ne možemo vidjeti ili je stopljeno sa, viz, za nas vizualno je stopljeno sa ostatkom uh, okruženja. Tako da polubogovi su živa bića koja administriraju materijalni univerzum. Materijalni univerzum je poput neke institucije možemo reći kao zatvor, jel? I uh, polubogovi imaju razne funkcije, znači da osiguravaju da imamo svjetlo, kišu, grmljavinu, toplinu, hladnoću, da naše tijelo funkcionira, probava, krvotok, praktički svaki i najsičušniji dio naše materijalne manifestacije je menadžiran od strane raznih polubogova i zato imamo razne polubogove koji su specifično moćni u nekim materijalnim um, u nekim materijalnim stvarima kao što je polubog Indra on je zadužen za kišu, grmljavinu i kad vidimo oblake, kišu, grmljavinu, onda znamo to je njegova domena, on to kontrolira. Polubogovi su svjesni, na primjer, polubog Indra je svjestan svake kiše, svakog groma u univerzumu. Drugim riječima, ne odvija se bez njegovog odobrenja, znači kao mali bog, ali ne da kontrolira sve, još uvijek je Krišna iznad njega. I polubogovi odaju poštovanje. O da, i to uglavnom s ljubavljom, oni su bakte gospodina, to su izuzetno svete osobe, izuzetno napredne i čiste osobe, ali isto kao i mi, to su pale duše koje trenutno imaju višu poziciju, imali smo i mi jednom u prošlosti, mi smo prošli taj krug samsare od svih, svih mogućih tijela i pozicija ko zna koliko puta, tako da smo svi to bili. A polubogovima odajemo poštovanje zato što su vrlo napredna živa bića, oni su kao naši učitelji, no međutim ne stavljamo ih iznad Boga. Krišna je gospodar svih polubogova, on se zove Deva Deva, znači onaj koji je gosp bog polubogova, ja? bog bogova. Tako da ako odajemo poštovanje Krišni, ne moramo nužno dodatno još odavati poštovanje, odnosno ne odavati poštovanje, pardon, nego obožavati a, polubogove. Tako ako imamo na oltaru Krišnu, našeg učitelja, a, ne moramo stavljati Ganesha i Šivu nužno. Ako ih stavljamo, stavit ćemo ih ispod njih, znači ako je oltar gore, a, polubogovi će biti ispod, jer i sami polubogovi tako žele. Kad vidimo opise molitve koje upućuju razni polubogovi u Šimat, Bagavatomu i ostalim vedama, upućuju Krišni, Višnu, vidimo da su oni tekako ponizni sluge. Tako da, uzmimo to u obzir, oni su administratori, ali oni ovise o Krišni. Oni menadžiraju ovaj materijalni univerzum, ali su ovisni o Bogu. Tako da ih nikad ne zabunimo za sve Višnjega. Nadalje, pitanje, zadnje pitanje je kako može onaj ko služi Boga dostići boga spoznati krišnu u trenutku smrti to je arđoni bilo jako važno zato što je Arjuna bio suočen sa umiranjem upravo sa prospektom da pogine u ratu i naravno da mu je bilo važno he ja sam s tobom cijeli život poznajem te I imamo kontakt i komunikaciju kako ću ja sada u ovoj situaciji a, e, dostići to savršenstvo da mislim na Boga a ratujem Jer ko zna u kako ćemo mi situaciju napustiti tijelo to ne mora biti nužno povoljna i mirna situacija može biti jako uznemirujuća i Krišna je rekao samo misli na mene Dok što god da radiš u svojoj dužnosti, u materijalnim dužnostima misli na mene i ako tako proživiš život u trenutku smrti prirodno um će mislit na boga ono na što ga naviknemo tijekom života će prirodno u onim trenucima gubitka kontrole i svjesnosti um će prirodno ići kao što istrenirani vojnik kada dođe do neke, do neke panike do nekog napada prvo što radi je grabi svoje oružje, puni metak unutra, stavlja kacigu. Jer je istrenira na taj način, dok bi mi koji nismo istrenirali, ni ko zna bi bježali, sakrivali se ispod stola i ne bi, možda bi uzeli pištolj pa bi stiskali, ne bi ga zna... ispaničarili bi se i u nedostatku treninga napravili bi veliku grešku. Zato Krišna savjetuje Arđunu, nemoj napraviti tu grešku, svih nas savjetuje, nemoj napraviti tu grešku da misliš da ćeš na kraju života dozvati Boga i da će On doći um će na kraju života napraviti ono što je radio cijeli život. Tako pazimo koga dozivamo u teškim situacijama, što radimo, da li psujemo kad su teške situacije, da li dozivamo prijatelje, banke, novac, razna druga sredstva, doktore, ljekove. U svom srcu koga dozivamo? Kome se obraćamo tijekom našeg svakodnevnog života? koje je naš glavni pratitelj u srcu, da li naš glas ili Bog. I kako će Bog postati glas u našem srcu, da On postane dominantan. Tako da slušamo i čitamo i slijedimo njegova uputstva kroz raz, razotkrivene vetske spise kao što je Bhagavad Gita i kroz vjerodostojne duhovne učitelje i mentore koje možemo naći oko sebe koje nam je krišna poslao u ovom trenutku da su tu prisutni za nas. Kako, e, Krišna objašnjava Arđuni da se ne mora previše misliti za tu meditaciju, moram misliti na oblik Višnua, ali kako, dok voziš auto i možemo poginuti u saobraćajnoj nesreći, dok smo služili Boga, na primjer, na neki način, e, smo radili nešto što je povezano sa dijeljenjem, propovjedanjem, dijeljenjem znanja. E, na primjer kao što ovdje imamo na Atmi jako lijepu akciju dijeljenja Bhagavad Gita Bhagavad Gita e, znači tiskaće se knjige samo da bi se mogli dijeliti za donaciju ili za one koji baš nemaju ništa mogu dobiti, koji žele stvarno čitati. Ako, Neko može e, prevoziti te sad e, pakete knjiga sa kombijom od Zadra do e, Splita i od Zagreba do Splita, Zadar, Dubrovnik, gdje god da trebaju. I ta osoba može aranžmanom Boga poginuti u saobraćajki. I na što je mislio taj bakta u to vrijeme? E, joj, žmigavac košnica, najvjerovatnije. A, ne, ali osoba je cijelo vrijeme angažirana u službi Boga. I kaže se da e, ukoliko je osoba iskrena, naravno to je uvjet, ne možemo prevariti Boga, to, Krišna zna što mi razmišljamo i kako, kakva je naša svjesnost. I u tim trenucima kada izgubimo kontrolu, kri, kaže se Krišna ulazi u našu svjesnost ja, i m, daje se ba, svom bakti da ga vidi, da ga doživi da mu vrati svjesnost nazad. Znači, on, zato što to nije ni nametanje, to je ono što je Bakta trenirao cijeli život. I čak i u najgorim trenucima Krišna će biti tu. Ali uglavnom Krišna napravi aranžman da se Bakta može sjećati njega, da ima vremena prije na što napusti tijelo, da je svjestan toga. Ali ima i trenutaka kada to nije moguće. I zato Krišna je ovdje da ne, bi, da ne bi bili zbunjeni. Kaže, ništa se ne brinite, ja se brinem o takvom bakti. Kakvog god da je situacija bila, nemojmo suditi po tome kako je neko napustio tijelo, neko je možda vikao, možda možemo svjedočiti našem vlastitom učitelju, guru, da prolazi kroz bolove napuštanja tijela ili smrt zna biti bolna. I možda je plakao, možda je jaukao, možda je tražio sedative i tako dalje. Ne smijemo na taj način um, suditi, mi ne znamo kroz što osoba prolazi u stvarnom, kad je bol, je bol, da sad mene neko ugrize, neki pas, ja bi isto jaukao, bez obzira što tu imam Bhagavad Gita i govorim o Krišni. No međutim, Ukoliko je moj um istreniran da misli na Krišnu u najtežim trenucima, a to trebamo istrenirati, proći svakodnevno, onda čak i kad duša počne napušta tijelo, ja se izvalim na pod, izgubim svijest i svi misle gotovo je, ja tek tada napuštam tijelo i u tim trenucima kaže Krišna, moj bakta će se sjetiti mene, čak i ako ne, ja ću ući tako da me se sjeti. Tako da je tu jedno jako lijepo obećanje, da se ne moramo brinuti, ali što ako ne budem spreman? Spremaj se cijelo vrijeme i ne brine se onda za krajnji rezultat. Krišna će se pobrinuti za nas. I u ostalom, što mi možemo bez Boga? Bez njegove asistencije i vodstva, pff, ništa našim vlastitim naporima ne možemo postići. I Krišna još ovdje na kraju poglavlja opisuje kako postoje stvarno razna vremenska razdoblja koja su jako povoljna za napustiti tijelo koja su jako nepovoljna za napustiti tijelo. I jogi i znaju i mjesta, sveta ta mjesta, mjesta hodočašća, posebna mjesta sa posebnim energijama. Jogi i znaju za ta mjesta i, i astrološki možemo gledati kad bi bilo najpovoljnije napustiti tijelo. Ja? Da, bi dosti, da, bi da, se ne bi ponovno rodili u ovom svijetu, da bi dobili viši e, oblik života. Svo to, svo to, znanje postoji u vedama. I i postoje oni koji se jako brinu o tome, da urede da sve bude kako treba, da kad napuste tijelo da sve bude povoljno. No, međutim, mi nemamo kontrolu. Danas je dovoljno da nas uhvati neki infarkt ili neki napad i ljudi odmah zovu hitno. Niko ne želi završiti u zatvoru zbog nas. Neće reći, ej, ali on je rekao da želi napustiti tijelo u miru. A, izgleda da umire sada, nećemo zvati hitnu. Zato <laughs> mi pokušavamo te zajednice o, o izgraditi tako da ljudi mogu da, da tamo, da je tamo hospici da tamo napuštamo tijelo među baktama, među ljudima koji će pjevati sve to ime, koji će govoriti o Bogu, koji će nas podsjećati na to. Tako da u tim naj, najkriznijim i najvažnijim trenucima da zapravo imamo to pravo sjećanje, pravo stanje svijesti. Jer u tom stanju svijesti kad napustimo svijet, ovaj svijet mi idemo u duhovni svijet, ne rađemo se ponovno i ne umiremo više nikada a, idemo u svoju prirodnu poziciju, imamo svoje izvorno tijelo, mi jesmo tijelo, ali duhovno tijelo, zato se u ovom svijetu tako lako poisto s materijalnim, zato što mi jesmo tijelo, ali duhovno. To nije da mi imamo duhovno tijelo u duhovnom svijetu, mi tamo jesmo tijelo, to je ono što je a, to je naša prava pozicija zapravo, da mi imamo već svoju pravu, pravu duhovnu formu i Krišna kaže za onog koji a, me svakodnevno služi sa devocijom, znači s predanošću i s ljubavlju. I to je jednostavno dio na, našeg života. E, svaki dan mantramo, e, čitamo, slušamo, radimo službu u misiji, neku a, imamo slike, nudimo hranu, imamo oltar svoj. Krišna je stalno u našem životu. I Krišna kaže, moji bakte se ne zamaraju s tim kada će, u koje vrijeme. Oni se predaju meni, nekih ja odnesem i dovedem i odvedem i prebacim kako god. Bakta je jednom odlučio, neće se više briniti za sebe, neće više briniti za svoju egzistenciju. Od sada neka me Krišna vodi, Krišna ja sam tvoj, ne mogu više se brinuti. I onda kada bakta napravi tu predaju i odustane više od toga da se brine za sebe tek onda spozna svoj pravi identitet tek se onda mi osjećamo kao mi tek onda mi živimo tek onda osjećamo svoje pravo jastvo i svoju pravu poziciju osjećamo se tako prirodno i ispunjeno i sigurno i vođeno tek onda imamo osjećaj da je život nagrada da je egzistencija postojanje svjesnost da je to velika nagrada da je to blagoslov biti živ i treba samo jednostavno biti postojan u svom predanom služenju, u duhovnoj praksi i ovo ostalo će Krišna napraviti i donijeti nam rezultate. Eto toko za osmo poglavlje, dostizanje svevišnjeg. Hvala lijepo i vidimo se uskoro na devetom poglavlju da vidimo što nas tamo čeka. Namaste!